Dotaknuo si nekoliko tema. Kao prvo, yes. činjenica jest da se oko nas je prvo bilo misao o nečoj glavi pa je netko napravio ovu zgradu i ovaj stol. To je materialističko gledište još uvijek, gdje ti treba posrednik, Ja zamislim pa rukama napravim. Međutim, mislim da misle misle ima dublju stvaralačku razinu. Dakle, ja čak mislim da nije niko ni napravio ovaj stol. Nego, time što ga ti gledaš, on nastaje za tebe. To nije nekako spektakularno znanje svima koji su gledali, čitali Matrix. Evo ja sad kako opet prolazim kroz osnovnu školu u četvrtom razredu u osnovnoj školi u prirodi i društvu, sve piše, samo ne piše implikacije. Tamo za djecu je lijepo objašnjeno da osjetila uzimaju informacije da se u mozgu stvara slika. Samo niko nije rekao djecu, djecu, što vam to zapravo znači? Da je vanjski svijet u vašoj glavi, u stvari. Tako da ta misla definitivno je stvarolačka. Imao sam jedan zanimljiv eksperiment sa jednim prijateljem koji mi je rekao da zamislim zid nasred sobe, pa će on doći sa nekakvim kao rašljama da vidje da li će se one okrenuti kad udare u zamišljeni zid. Doista je tako i bilo. Znači, stvari su već same misli. Zato kad nekog opsuješ, to je bacanje kletve, usmjerena namjera. Pa kad nekog opsuješ na križanju, ako jako ga zaista mrzeš u tom trenutku, možda mu možeš doista i naštetiti. E sad, u takvom svijetu gdje postoji komunikacija između onog iznutra i onog izvana, David Pitt je rekao, sinkronistet most između uma i materije. Ali šta ako je materija samo prikaz u umu? Onda izlazimo iz ovog okvira dualnosti koji nama služi za život jer kako bi znao da je toplak, nije hladno i tako dalje. Da smo jedna velika svijest i da nema dualnosti, šta bi mi? Ništa. I kako se zove u tom kontekstu, sad tu dolazi ovo drugo sasvim pitanje koje dolazi je 50. područje, to je pitanje slobodne volje. Ja sam tako u svojim nekim knjigama, jer negdje od 2010. čak i prije sam počeo pisati knjige svake tri godine, koje su reflektirale razumijevanje stvari koje meni dolazilo. Pa sam ga testirao. Šta znam, David kaže, nisu ovo vijesti, nego su ono vijesti, ovo su ti i ti ljudi koji rade to i to. Ja kasnije čitam domaće novine i vidim, aha, sve piše u novinama. Samo moram zamijeniti preznak. Isto tako s vremenom je kroz to, kroz to se došlo do teme e, psihodelije i toga, jer se odjednom, ti shvaćaš čeka ako postoji struktura e, društva koja meni nešto radi, e, na čemu se temelji društvo. Onda vidiš da se temelji na tvojim uvjerenjima u društvu. Granica postoji samo zato jer svi ljudi vjeruju da je tamo pa su zgradili kućicu, carinika postavili tako. Sva ta uvjerenja postoje u meni, znači ja bi se trebao krenuti samom sebi i svojim uvjerenjima. Ali sad je tu problem. Ko sam ja? Ko je taj koji ima te uvjerenja? To je to središte, mistično pitanje svih religija. Jer to je ono pitanje straha od smrti. Ko sam ja? Ko ću li umriti ili preživljavam? E sad, ako ti sad za početak ne znaš tko si ti, onda s druge strane, ako ustanoviš da si većinu stvari u životu jednostavno uvježbao i za svaki djelatnost u životu, hodanje, pričanje, pijanje vode ili sviranje gitare, ti si toliko vježbao da se stvorio mreže mozga. Te mreže mozga su autonomne. Ti kad hodaš ne razmišljaš o hodanju, tebe nema. Ti samo hodaš. Kad svira gitaru, neko i drži na telefonu ovako, to svira njegova mreža mozga. Na sličan način je čovjek uvježbao i ono što boli i ono što mrzi. Na sličan način je uvježbao da su mu cajke seljačke, a rok nije, makar iz kozmičke perspektive je to potpuno sve jedno. To samo vibracije zvuka. I tako, drugim riječima, kad ti iz te perspektive pogledaš da te vode zadane mreže kroz dan, onda jasno vidiš da nemaš već na toj razini puno slobodne volje. Ali to je još uvijek mehanička razina. A što je sad ako se zapitamo za slobodnu volju, ako uzmemo onaj kontekst nekakav gdje ljudi često puta isto imaju takvu pogled na svijet, da čovjek se reinkarnira, da se rađaš u nekoj priči i da si si zabrao tu priču i mamu, i tatu i okolnosti da bi nešto iskusio. U tom slučaju si Joker slobodna volja potrošio prije rođenja. A sad to moraš odraditi. Znaš ono, to ko štulić. Ono, hoće biti, ne znam, pjevač Azer. Evo jesi. Ali sad to treba neko odraditi. Sad neće stalo biti lijepo. Zato je on dobro rekao da čovjek ne može uživati kad radi ono što voli. <laughs> to je istina. E, a sad u konačnici se onda nameće jedno pitanje. Ako ne znaš ko si, jako ovo projekcija. I ako ti bitne stvari u životu dolaze izvana. Ljudi koji ti rade prelom stignu izvana. Ti misliš ovaj slučajnost šta bi bilo da nije došao. Onda se nameće pitanje da li uopće ako imaš sudbinu da li imaš slobodnu volju i ja sam tako u toj knjizi duhovni ratnik i kozmički orgazam koja je baš ovih ovaj dana vrlo popularna je se temeljila na vizijama tsh huaske i tako dalje uh, imao sjećam se sa psilocibinskim civilnim vrlo jasan odgovor na to čak sam ga i zapisao i danas ga se sjećam znači nije nikakva to umotvorina nekakva fantazmagorija gdje se vidjelo da ustvari i ta ideja slobodne volje nešto što je debelo precijenjeno. Jer ljudi smatraju da imaju ideju slobodne volje, međutim ja kad pogledam svoje točke u životu, sve što mi se bitno dogovorilo je došlo zato jer neki jasna ili neki doma koji je praktički nagovarao mimo moje volje. <laughs> znači, gdje je tu moja volja? Da je bila moja volja, znaš bi tamo bio, 300 km dalje, znaš onako u trčanju i tako. Tako da ja osobno mislim, e sad, ljudi se uplaše, kažu joj, ali čekaj, ako nemamo slobodnu volju, pa šta smo mi roboti? Ali radi se o tome da trebaš promijeniti pretpostavku u smislu života. Ako ti misliš da je smisao života tebi ostvariti cilj i da smišljaš načine kako ćeš to napraviti, onda si ti u jednom luciferijanskom principu, ja mogu. Jer taj cilj tamo služi samo kao mrkva. Mi svi ljudi znamo da se sve bitno događa po putu. Kad ostvariš cilj, to je to. Doživio se simbolično nekakav osjećaj uspjeha, kao kad to stavi cura paš doživio simbolično osjećaj ljubavne patnje i tražiš novi cilj. I ideš dalje. Cilj moraš imati. Radi nekog životnog entuzijazma. To je zapravo smisao života. Entuzijazam. Ali on doista nije bitan sam po sebi. Bitno je sve što se događa po putu. I sada u, toj u tom kontekstu naši ciljevi proizlaze iz naših okolnosti životnih i toga kakvi jesmo. To nismo birali. Sve što nas se dogodilo u životu nismo birali. Prostore u kojima živimo nismo mi izgradili. U auto se vozimo u stvarima koje nismo mi napravili. A što je još bitnije od svega, kada ti pogledaš ako nemaš slobodnu volju, onda ljudi kažu šta ti onda živoš? šta si onda neki robot? E pa nisi. Zato jer ono što nas život čini našim životom jest naš doživljaj. Ti jednog dana kad umreš ništa nije bitno, ali dok si živ, si tužan jer si dobio otkaz, jer se bojiš da ćeš ostati gladan, jer ti cura ostavila, jer ovo je ono puno drama. Te drame su na neki način film našeg života, zato živimo. Kažu kinezi kada je kuća gotova čovjek umire. To ti je to. Joj, sad ću ja srediti savršen život i onda ću njemu danih 30 godina u status quo uživati. Nema toga. I bolje si to odmah prihvatiti. Jer si odmah spreman na promjenu, ne vežeš se na neki tvoj zamišljeni status koji će on proći. I u tom kontekstu kad se gleda slobodna volja, stvari postoje još kompliciranije. Jer meni za život uopće ne treba slobodna volja. Meni je dovoljan za život iluzija slobodne volje. Znači, dolazi jedna situacija. Ja moram donijeti odluku u navodnicima. Međutim, ja odluku donosim na temelju brojnih faktora koje uopće ne poznajem. Kakav sam u tom trenutku, kakav sam po rođenju, karakterno kakvi smo bili mama i tata kakav je taj čovjek tisuće faktora koji na mene uopće ne utječu a na meni je cijeli svijet na mojim leđima ono što ja u tom trenutku radim dok mislim da donosim odluku zapravo donosim odluku koja je već donesena da imam računalo i da mogu izračunati sve parametre sebe samog u tom trenutku vidio bi da ni jedna odluka drugačije nije mogla biti donesena na kraju krajeva to svako može sam provjeriti lako ako zamisli neku situaciju od prije 10-20 godina mu se činilo da odlučuje sad kad pogledaš unatrag shvaćaš da koliko god da si bio u dvojbama, u muci, da je sve bilo na tvojim ramenima, leđima, ti shvaćaš gledajući sebe sa strane tada da nikad nisi mogao donijeti drugu odluku. Znaš ono, nikad nisi mogao ostati sa tom ženskom više, jesi ti takav kakav je, ona je takav kakav ja, samo se to tebi činilo, ili nikad nisi mogao ne promijeniti posao, jer ti je došao novi, a stari ti je otpao i tako dalje. Ali što si ti imao? Ti si imao iluziju donošenja odluke. I kroz tu iluziju, dakle unutarnji doživljaj to je ono što je život, ti si kroz iluziju slobodne volje ima osjećaj da donosiš odluku. Ali zapravo si kroz tu iluziju slobodne volje ti doživio sve bitno što trebaš doživjeti. Znači nisi ništa promijenio svoju sudbinu, apsolutno ništa, samo si odigrao. Ali si doživio veliku dramu. I u toj drami da pače si ponešto otkrio sebi, sebi, sebi samom. Drugim riječima, puno bi bolje bilo reći da ne donosimo mi odluke, nego odluke donose nas. Postoje ljudi koji, ne znam, misle da su jako hrabri, čim je prva frka, počinju se noge tresti i pobjegnu i otkriju da su kukavice. Postoje neki drugi koji ćete uvjeravati da su kukavice. Odjednom dođe neka situacija, odjednom on ostane. Znači, je li to bila njegova odluka, njegova slobodna volja? Ne, to su okolnosti bile na koje nije mogao zapravo utjecati, ni vanjske, ni unutarnje, ali on kroz tu svoju iluziju slobodne volje nešto otkrio. Tako da ako je e, stvarnost izvan prostorna i vremenska, ako je naš život samo doživlja linarni linarni prostorni i vremenski, ako se u njemu zbijevaju drame, onda bi da paću, slobodna volja pokvarila plan Međutim, nije ni bitna po meni, jer je bitno da mi mislimo da imamo slobodnu volju i da unutar nje doživljavamo drame i da pače kalimo se, dokazujemo sami sebi, razočaravamo, sami sebi upoznajemo. Hmm. Tako ti izgleda moje viđenje slobodne volje i često put kad pričam to ljudima, onda oni kažu, aha, misliš, ja, ljudi najčešće ovako kažu. Oni vjeruju da postoji sudbina u bitnim točkama, ali između toga da postoji jako puno raspona slobodne volje. Ja uopće to ne vjerujem. Ja mislim da čovjek ima slobodnu volju samo u toj mjeri u kojoj se može odrediti prema stvarima. Znači, dođe ti događaj, on dođe. Sad se tvoja slobodna, i sve će biti kako će biti. Ti se jedno možeš odrediti da li to vidiš kao smisleno, kao nešto što te jača, jer sve u životu dolazi za tvoju korist, čak i ako je to najgora moguća tragedija. Zato jer nekakva cilj života je duševna alkemija, ne materialna, a ne materialno ovo bivanje naše, koje i ovako i onako umreš na kraju. Znači, unutarnje zgranja percepcije koju jedino nosiš u nematranoj stvarnosti kad umreš sa sobom gdje je to bilo i ono što se računa. I na kraju kreva kad svako pita da, ali zašto bi se neko inkarnirao u život pa onda ne znam doživio patnje, bio ranjen u Vijetnamu, bio u konc logoru, ja za to imam jedno vrlo jednostavno pro, protupitanje. Ljudi idu u Luna Park, kupe kartu za Hali Gali, zlo im je, rigaju, u seru se svašta. Zašto su je kupili? E kad mi neko odgovori zašto je kupio kartu za Hali Gali, da mu sve to bude tako zlo i loše i da nešto živi, e onda ćemo reći, e to ti je odgovor zašto si kupio kartu za život. Kuž. I tako. Tako da, ono, ja sad, ti si postavio tih puno pitanja, ovo je nekako najsežetije što sam <skup> mogao odgovoriti.